Reći ti možda ti si. Ne mogu ja prije predsjednika. Ajde, Marko, mora slušati. Slobodno, slobodno. Reci, mi morate nastaviti. Evo, hvala lijepo. S obzirom da će predsjednik vlade predstaviti sveobuhvatan paket mjera koji smo iz različitih resora ponovno predstavili našim socijalnim partnerima, kao što sam i do sad najavljivao svima vama koji ste pitali, nakon što predstavimo i sindikatima i poslodavcima, možemo čuti predsjednika vlade što to spremamo za, dakle, novi paket mjera. S obzirom da i dalje nastavljamo sa snažnim paketom, dakle pomoći i našim umirovljenicima, nezaposlenima, korisnicima naknade za ugroženog kupca energenta, dakle nastavljamo to i dalje, jasno dimenzioniramo koliki je rok trajanja te mjere i ja bih tu ipak pozvao predsjednika vlade da sve ove mjere predstavi.